Ovo je velika milost. Isus je svetoj Faustini progovorio o križnom putu. Reci ovo svima. Isus je za svaku postaju križnog puta dao poruku. Stoji križni put s Isusom i svetom Faustinom. Nakon prve postaje, Isus daje poruku Faustini. Ne čudi se ako si često nevino optužena. Ja sam prvi nedužan, pio tu muku iz ljubavi prema tebi. Izdigni se iznad ljudskog prijezira, vjerno idi mojim stopama. Faustina govori Isusu o kako smo osjetljivi na riječi. Odmah se želimo opravdati, svima odgovoriti. Ali ona duša koja šuti, koja ustraje u šutnji, je snažna. Za drugu postaju, Isus nosi svoj teški križ, Isus joj daje poruku. Ne boj se patnje. Što zavoliš više patnju, to će biti i čišća ljubav tvoja prema meni. Ovdje se Faustina zaustavila i zahvalila Isusu na sve križeve koje je doživjela tokom toga dana. Za sve poteškoće, optužbe, za iscrpljenost, za loše zdravlje. Treća postaja, Isus pada prvi put pod križem. Isus joj daje poruku. Oni grijesi koji su nenamjerno učinjeno. Moja ljubav se ne umanjuje prema tim dušama. Ali grijesi najmanji, ali dobrovoljni. Oni okivaju moju milost. Takve duše ne mogu basuti darovima. Faustina govori Isusu kako smo skloni zlu, te da moramo neprestano bdjeti nad samima sobom. Ali neka nas ništa ne straši, uzdajmo se u Božju milost, koja i za najveću bijedu imaju izobilju milosti. Četvrta postaja, kada Isus susreće svoju majku, Isus govori: dobro promisli. Iako su sva djela, kao su plod moje volje, osuđena na velike muke, dobro promisli, je li jedno od njih bilo osuđeno na veće muke od mog djela, djela otkupljenja. Šesta postaja, Šimun Cirenac pomaže Isusu nositi križ. Isus govori: poteškoće dopuštam kako bih umnožio zasluge. Ne nagrađujem uspjeh, već strpljivost i muku koju ste za mene podnijeli. Zatim, Isus govori u šestoj postaji, Veronika pruža Isusu rubac. Znajte, svako dobro koje činite drugima, smatrajte kao da ste meni učinili osobno. Sedma postaja, Isus drugi put pada pod križem, Isus se govori: razlog tvojih padova jer previše računate na sebe, premalo se oslanjate na mene, sami ne možete učiniti ništa. Bez moje pomoći nisi u stanju ni primiti milosti, oslanjajte se na mene. Osam postaja, Isus tješi rasplakane žene. Isus tu daje poruku: draga mi je živa vjera, reci to svima. Želim živu vjeru. Sljedećoj postaji, Isus treći put pada pod križem, Isus govori: kako je najveća prepreka svetosti bezvoljnost, nemir. Jer nemir nam oduzima mogućnost da se vježbamo u kreposti. Isusa svlače, Isus govori: Faustina govori da je vidjela Isusa prekrivenog ranama. Tad je rekao: zaručnica mora sličiti svome zaručniku. A Faustina razumjela dubinu tih riječi. Te je rekla: moja sličnost s Isusom mora biti u poniznosti i trpljenju. Isusa pribijaju na križ. Isus govori: velikom ljubavlju ljubi one koje ti nanose patnju. Čini dobro onima koji te mrze. Sljedeću postaju, Isus raspet umire na križu, Isus govori:
Sve je to za spasenje duša. 13. posta, Isusa skidaju s križa, Isus daje poruku da mu je najmilija ona duša koja snažno vjeruje u njegovu dobrotu, koja se uzda u njega. Isusa polažu u grob, ovdje Isus govori Faustini. Još nisi u svom domu, svojoj domovini, kući. Idi osnažena mojom milošću, bori se za moje kraljevstvo. Bori se kao kraljevsko dijete i brzo će proći. Očekujem veliki broj duša od tebe koji će svu vječno slaviti moje milosrđe. Neka vam ove snažne Isusove poruke budu na duhovnu izgradnju.